U poslanici Rimljanima, prvo poglavlje 16. stih, apostol Pavao piše kršćanima u Rimu sljedeće. Ja se ne stidim evanđelja. Božja je sila na spasenje svakome koji vjeruje. Imenica evanđelje te glagol evangelizirati pojavljuje se u Novom Zavjetu više od 120 puta. Uočljiv je to pojam, pa zbog toga želimo progovoriti o tomu što je evanđelje i zašto je bitno. Evanđelje znači blagovijest. Sinonimi koji se koriste su svjedočenje, svjedočanstvo, vijest. To je poruka radosne vijesti o pomirbi Boga sa svijetom, vječnosti sa prolaznošću, savršenstvom sa nesavršenstvom po gospodinu Isusu Kristu. Danas želimo istaknuti 4 činjenice kojima opisujemo i progovaramo o ovoj temi. Kada se govori o evanđelju, onda se obično misli na 4 knjige Novog Zavjeta, koje nazivamo evanđelje po Mateju, Marku, Luki i Ivanu. Te su knjige nastale poslije većine poslanica, ali su stavljene na početak Drugog Zavjeta. Evanđelja su najtočniji, najbolji i najsveobuhvatniji zapisi Isusovog nauka, službe i života. Ona nisu biografije u pravom smislu te riječi, nego zaseban oblik teološke književnosti koji nazivamo evanđelje. U njima pronalazimo zapise o povijesnom Isusu, koji je za kršćane povijest, sadašnjost, budućnost i vječnost. Dakle, Božji sin i spasitelj svijeta. Evanđelista Marko u prvom poglavlju govori o tomu kako je gospodin navještao Božje evanđelje. Kad čitamo i promotrimo ovaj zapis, možemo zaključiti kako evanđelska poruka označava. Navještaj radosne vijesti o dolasku punine vremena koja se očitovala u činjenici dolaska spasitelja svih ljudi, te navještaj Božje poruke svijetu. Evanđelje je radosna vijest zbog toga što uljeva nadu i vjeru kako život sadašnjeg vremena ima smisla. Ljudi nisu ostavljeni sami, Bog je došao među njih te ih pozvao na život vjere s njim. Treću činjenicu koju uočavamo povezana je sa važnošću evanđelja. Ono je temelj kršćanskog nauka, teologije, života, organizacije i svjetonazora, dakle uporište kršćanske misli i prakse. Neovisno o tomu kada je navještano, istinski navjestitelji prilagođavaju poruku vremenu u kojemu žive bez da temeljnu misao mijenjaju ili odbacuju. Na kraju podsjećam na riječi apostola Pavla sa početka. Evanđelje je sila Božja za spasenje svakom tko vjeruje. Što to znači? Kad čitamo, promišljamo, slušamo i vjerujemo zapisanim istinama ili kad navještamo, svjedočimo i propovjedamo evanđelske poruke, Bog stvara vjeru u srcima onih koje je odabrao za sebe. Evanđelje je sila Božja, donosi blagoslov za život onomu tko se odvaži vjerovati i nasljedovati put i nauk gospodina Isusa Krista.